Srdačan pozdrav. Moje ime je Tomislav Jadan i ja sam ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Zloćudne bolesti jedan su od vodećih javnozdravstvenih problema u Republici Hrvatskoj, a na ljestvici uzroka smrti su na visokom drugom mjestu. Stoga je Vlada Republike Hrvatske donijela nacionalne programe ranog otkrivanja raka. Više o nacionalnom programu ranog otkrivanja raka dojke saznaćemo od naše doktorice Marine Stanković-Đuretek. Rak dojke je najčešći maligni tumor kod žena i vodeći uzrok prijevremene smrtnosti. Najčešće nastaje u dobi od 50 godina naviše. Rizični faktori su dob, bolest se najčešće javlja u postmenopauzi, znači u dobi od 50, kod žena starijih od 50 godina. Također hormonalni utjecaj igraju veliku ulogu. Primjećuje se češći rak dojke kod žena koje su prvu menstruaciju dobile prije 12. godine, a zadnju iza 55. Također kod žena koje nisu rodile ili su rodile kasnije od 35. Također je uočena i ženska linija nasljeđivanja, da će češće oboljeti žene koje su u obitelji po ženskoj liniji imali slučaj raka dojke, na primjer ako je bolovala majka, sestra ili baka. Budući da ne znamo pravi uzrok nastanka raka dojke, a na većinu onih faktora za koje znamo ne možemo utjecati, na primjer na dob, na hormonalne utjecaje, također i na vrijeme prve menstruacije, jedino što možemo je mjera sekundarne prevencije, znači rano otkrivanje bolesti. Rano otkrivanje među ženskom populacijom pod prosječnim rizikom i bez simptoma. Pretraga koju koristimo za rano otkrivanje u probiru je mamografija i za sada je to jedina dokazana metoda koja korištena u probiru smanjuje smrtnost od raka dojke. Nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke donijela je Vlada Republike Hrvatske u lipnju 2006. godine i od tada se provodi. Nositelji nacionalnog programa su Ministarstvo zdravstva, a provoditelji su Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Županijski zavodi za javno zdravstvo, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, mamografske jedinice. Također u provedbi sudjeluju patronažne sestre koje daju potporu na terenu, a i liječnici obiteljske medicine. Cilj nacionalnog programa je smanjiti smrtnost od raka dojke za 25 do 30% uz postizanje odaziva 170%, također otkrivanje bolesti u ranoj fazi i poboljšanje kvalitete života žena koje su već oboljele. Ciljna skupina su žene u dobi od 50 do 69 godina, ciklus pozivanja je svake 2 godine. Pretraga koja se koristi u nacionalnom programu je visoko kvalitetna mamografija koju provode mamografske jedinice i ono što je značajno za nacionalni program da se vrši dvostruko očitanje, znači 2 radiologa neovisno jedan od drugoga očitavaju mamografski nalaz. U Krapinsko-zagorskoj županiji mamografija se provodi u 2 mamografske jedinice, u općoj bolnici Zabok i u specijalnoj bolnici Krapinske Toplice. U Zavodu za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije imamo besplatni telefon, to je broj 0800 200 127 u kojem smo dostupni u vremenskom periodu od 7 do 15 sati svakog radnog dana. Budući da je mamografsko snimanje pretraga koja 1 do 3 godine ranije uočava promjene na dojci nego što bi žena to mogla sama otkriti samo pregledom, a isto tako uzimajući u obzir da 90% slučajeva raka otkriveno u ranoj fazi je izlječivo, to je snažan razlog za odaziv na nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. To je poziv koji može spasiti život.